Sindikalni kolektiv udruženih prekarnih radnica i aktivista je osnovan u prosincu 2021. godine i okuplja radnike i radnice u neprofitnom sektoru. Učlaniti se mogu sve zainteresirane radnice koje rade bilo na određeno ili na određeno vrijeme, zaposlene su na pojedinim projektima, strane radnice, vanjske suradnice, studentice, volonterke, stažiskinje. Burnout se može jedino suzbiti kroz dobre, uređene i dostojanstvene radne uvjete. Glavni ciljevi sindikata su borba protiv nesigurnih i prekarnih oblika rada, ugrožavanje materijalnih prava, izrabljivanja radnika i radnica, protiv mobinga i diskriminacije, te protiv burnouta, kao i negativne percepcije radnika i radnica u neprofitnom sektoru. Plaće se ne mogu korigirati sukladno sa aktualnom gospodarskom situacijom kako bi zapravo odgovorile na promjenjive uvjete. Prisutna je sama eksploatacija radnika i radnica, u jednom dijelu to zato što projekti imaju svoju zadatost i tu su, znači, projektne aktivnosti koje se mora izvršavati, jasno, da bi se postignuli indikatori koji su zacrtani u tim projektima. Ali također radnici i radnice vrlo često doživljavaju znači, rad u udrugama više kao poziv, a ne kao posao. To je, znači, rad iz ljubavi, uvjerenja i vrlo često u nekim dijelovima tih projekata radnici i radnice volontiraju. I možemo reći zapravo da su radnici i radnice prilično i neosviješteni o svojim radničkim pravima. Dobre prakse postoje u udrugama i uglavnom proizlazi iz nekih neformalnih dogovora radnica i radnika i utemeljeni su na dobroj volji. Cilj skupa našeg sindikata je zapravo sustaviti takve prakse i učiniti ih pravno obvezujućima u sektoru. Država na udruge zapravo svaljuje cijeli niz socijalnih usluga, odnosno pružanja socijalnih usluga u zajednici, za što je sama zadužena i što je naravno povoljnije za državu financijski. Ono što država treba omogućiti udrugama je sustavno funkcioniranje kako bi se osigurao kontinuiran rad organizacija i kvalitetno pružanje socijalnih usluga kao što su, na primjer, njega starih i nemoćnih, integracija izbjeglica i drugih migranata, rad sa žrtvama nasilja i sl. Neki od glavnih ciljeva sindikata su borba protiv nesigurnih i prekarnih oblika rada, ugrožavanje materijalnih prava, izrabljivanja radnika i radnica u sektoru, mobinga, diskriminacije, naravno burnouta, te negativne percepcije o radnicima i radnicima u sektoru. Granica između poslodavaca i radnika, odnosno između kapitala i rada, nije uvijek najjasnija i zato će naši radnički zahtjevi biti usmjereni na više strana. Otvarat ćemo dijalog sa udrugama u svojstvu poslodavaca, ali i dijalog sa donatorima, lokalnim, nacionalnim i europskim tijelima. Samo ako smo ujedinjeni i ako nastupamo zajedno, možemo postići neke promjene i postići upravo to da su radni uvjeti u sektoru dobri, uređeni i dostojanstveni.